Grčić je i znanstvenik, ne samo što je ministar i potpredsjednik vlade, normalno on voli brojke, toliko je brojke iznio da čovjek više ne zna što je relevantno. Znači, mi smo sad dobili u svibnju mjesecu nalaz ureda državne revizije. Ja, ja mislim da je to jedno tijelo koje treba uvažavati. I ta državna revizija kaže sljedeće. Da, smo 30 milijuna eura u deficitu. Znači, mi smo 750 milijuna eura u 2013. i u 2014. godinu uplatili u razne fondove, razne raz, dali raznim tijelima Europske unije, a izvukli smo 721 1 milijun eura, otprilike Znači, znači mi smo, smo... To je nalaz državne revize. Lijepo, molim, to treba... Znači, gospodin Grčić mora... Mogu ga pitati? Vas... Grčić će morati na kraju godine, kada budu ti izbori treba bilo bi lijepo da vlada bude tu europska i transparentno se se Kosor terorizirao od 2011. godine sa datumom izbora gospodin Sipović je bio u cijeloj toj priči jako aktivan kao predsjednik Republike to, to je istina Morat će reći ja sam se trudio dragi moji hrvatski sugrađani ali moje ministarstvo i moja vlada je u deficitu u odnosu na Europsku uniju. To je činjenica. Je, Kosor je rekla da smo se trudili 2011. godine kao hdz vlada da uđemo u Europsku uniju i gospodin Grčić, gospodin Milanović kao predsjednik vlade, to su nam gotovo. Samo su trebali početi reformirati državu. Moja, da